Ja sam doista danas sretan i ponosan što mogu evo predstaviti jedno od najvećih ulaganja u hrvatski zdravstveni sustav, ulaganja u uređaje za radioterapiju, uređaje koje pomažu u liječenju i sprječavaju pobol od onkoloških bolesti. Iznimno važno ulaganje kojim smo tendirali jer smo svjesni činjenice da 15 uređaja u Republici Hrvatskoj koje u ovom trenutku imaju su dali svoje, oni su i visoke životne dobi, stoga mnogi su spremni na otpis, međutim, izrazito pažljivim radom i upotrebom njihovim u kontekstu zdravstvenih ustanova produžili smo ih vijek, stoga je bilo krajnje vrijeme da realiziramo ovaj veliki projekt nabave čak 21 linearnog akceleratora iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Doista je to povijesno ulaganje u hrvatski zdravstveni sustav, povijesno ulaganje u skrb za naše onkološke bolesnike. Sve ono što može čekati, možda može čekati. Sve ono što je hitno, se realizira kroz ovih nekoliko elemenata funkcioniranja zdravstvenog sustava. Međutim, da ne mislite da tražim eskulpaciju, smatram da su liste čekanja veliki problem i dalje ćemo raditi sve da ih držimo pod kontrolom. To je jedan poslovni proces koji sigurno nije jednostavan, ne sastoji se od jednog koraka. Mi smo sad prvi korak napravili, međutim sad slijedi ono dalje, a to su sljedeći koraci, možda još i zahtjevniji, da to što smo postignuli držimo i dalje na taj način smanjenjem broja dana čekanja.